Sveti Franjo Asiški. Danas se u katoličkom kalendaru spominjemo utemeljitelja Franjevačkog reda i suutemeljitelja reda Klarisa, a njime je nadahnut i treći Franjevački red. Sveti Franjo Asiški rodio se 1181. godine u Asizu, kao sin trgovca Pietra Bernardonea i Ivane. U odsutnosti oca krstila ga je majka, davši mu ime Ivan, a otac je tome imenu dodao Franjo, s kojim je ušao u ljudsku povijest. Kao dječak i mladić bavio se prodajom sukna, što je bilo zanimanje i njegova oca. Franjo je bio ugodne vanjštine i imućan, volio je svečanosti i raskoš, te bio glavni na veselim gozbama. Ipak, kada bi se buka žamora i pjesme pretvorila u tišinu asiške noći, u srcu je osjećao prazninu i zasićenost. Istovremeno je bio osjećajan i samilostan prema siromasima kojima bi dijelio obilnu milostinju. Zanesen avanturizmom i slavom, sudjelovao je aktivno i u oružanim razmiricama između Asiza i Peruđe, između naroda i feudalaca. No bolest ga je primorala na povratak u Asiz, a neki unutarnji glas ustrajno mu je ponavljao kako treba služiti gospodaru, a ne sluzi. Franjo je ubrzo otkrio kako se gospodar skriva u tijelima oboljelih, gubavaca, u ispijenim licima siromaha. I tako im je počeo služiti, otuđujući se sve više od prijatelja i njihovih bučnih gozbi. U jesen 1205. godine u rodnom Asizu, u crkvici San Damiano, triput je čuo zov raspetoga koji mu je govorio: "Franjo, pođi i popravi mi crkvu, jer kako vidiš, sva je u ruševinama." Franjo je obnovio crkvicu Svetog Damjana i tamo povučeno provodio vrijeme u razmatranju i molitvi. Potpuno u srcu obraćen i opredjeljen za Isusa, javno se pred pobožnim asiškim biskupom Gvidom II. Odrekao svih dobara i prava na očinsku baštinu. Nalazeći se jednoga dana u crkvi Svete Marije Anđeoske, čuo je kod svete mise riječi Evanđelja: "Pođite po svem svijetu i propovijedajte kako se približilo Kraljevstvo Božje. Ne nosite sa sobom ni zlata, ni srebra, ni torbe, ni obuće, ni štapa." Čuvši to, bio je tako snažno zahvaćen ljubavlju prema siromaštvu da je uskliknuo: "To je što tražim, to je što svim srcem želim." Odjeven u grubi habit, oko pojasa vezan konopcem, hodio je po obližnjim gradovima i selima, govoreći svima o Božjoj dobroti i ljubavi prema bližnjemu. Ideal mu je postao što doslovniji život po Evanđelju, u jednostavnosti, istinskom siromaštvu i slobodi duha. U početku mu se pridružilo 12 prijatelja koji su se nazvali Manjom braćom. Franjo svoje mladoj zajednici daje pravila koje papa Inocent III. Usmeno odobrava, a dobili su i ovlast propovijedanja. Zajednica se ubrzo povećala i tako nastaje nova redovnička družba u crkvi, Franjevci. Godine 1211. u svoje bratstvo primio je Klaru i tada nastaje red siromašnih gospođa ili Klarise. Kad je 1212. s nekolicinom braće pošao u Siriju, morao se zaustaviti na našoj obali. Uz taj događaj vezane su i tradicije o Franjinu boravku u Zadru, Dubrovniku i Splitu. Teško bolestan u večer 3. listopada 1226. shvativši da se približio njegov susret s Bogom, dao se poleći na golo tlo, te je zapjevao psalam koji započinje riječima: "Iz svega glasa vapijem gospodinu, iz svega glasa gospodina zaklinjem." Braća koja su klečala oko njega, jecajući su ga pratila. Asiški siromašak, Božji pjesnik, dovršio je život kako je psalam završavao. Pošao je ususret smrti, praćen pjesmom ptica koje su sletile na prozor ćelije kako bi ga posljednji put pozdravile. Papa Grgur IX. Proglasio ga je svetim 2 godine kasnije i odredio da mu se pokraj Asiza podigne veličanstvena bazilika u kojoj je 1230. godine bilo preneseno svećevo tijelo.